Crkva Svetog Roka nalazila se evo upravo na ovome mjestu na kojem se mi sada nalazimo. Tu se nalazilo njezino pročelje i u samo pročelje nalazio se i pripadajući joj zvonik. Crkva Svetog Roka sagrađena je krajem, pretpostavlja se krajem 16. ali vjerojatno početkom 17. stoljeća i to kao zavjetna crkva, kao zaštita za obrane od same kuge koja je u tom trenutku harala rijekom i posvećena je bila Svetom Roku, naravno zaštitniku od kuge i kužnih bolesti. U crkvu Svetoga Roka sagrađen je samostan Benediktinki u drugoj polovici 17. stoljeća. Poznato je da su 1663. godine Benediktinke došle u Rijeku i to iz samostana u Trstu i u Rabu, te da im je dodijeljena crkva Svetoga Roka i uz nju sagrađene samostanske zgrade u kojem su oni obitavale do početka 20. stoljeća. Njihova je zajednica uglavnom brojala otprilike oko 20 sestara i aktivno su sudjelovale u životu grada Rijeke, odnosno u životu Riječana. Naime, one su dobile dozvolu od carice Marije Tereze da održavaju prvu javnu školu u samome gradu Rijeci, to žensku javnu školu. Isto tako imale su i svoj konvikt, a poznato je da su imale i školu vezanja. Naravno da su vezle i vezom su se bavile samo bogate riječke djevojke. Vez i umijeće veza smatralo se jednim dostojanstvenim načinom provođenja vremena i svakako da je većina njih vrlo vjerojatno pohađala upravo tu školu. Na ovom mjestu tekao je potok Lešnjak, kojega danas više nema, međutim i sam potok, ali i brojne podzemne vode koje su se dakle, oko njega nalazile, po kojoj je dakle, i sama kula dobila ime, kula Lešnjak, uvelike je oštećivao sam Benediktinski samostan. Poznato nam je iz izvora da je vlaga bila nesnosna, da je oštećivala i temelje i sam samostan i crkvu i da je zbog te vlage život bio onemogućen. Novi samostan je sagrađen na njihovom imanju na Podmurvicama i 1914. godine je i crkva Svetoga Roka i sam samostan pripadajući uz samu crkvu bio srušen i danas ne vidimo niti jedan ostatak toga kompleksa. Naravno da je inventar koji se nalazi u crkvi Svetoga Roka kojeg su one posjedovale jednostavno nestao s obzirom da je crkva srušena. Tako nam je poznato da su orgulje završile u crkvi u Belgradu, a da su glavni oltar iz crkve odnijele sa sobom na Podmurvice, međutim on je danas nestao. Kada se početkom 20. stoljeća pojavila potreba za gradnjom novog samostana, Benediktinke su morale sakupiti jednu određenu količinu novaca da bi ga mogle opremiti i dakako sagraditi, te su odlučile prodati dio svoga inventara. Jedan dio je prodan Muzeju za umjetnost i obrt u Zagrebu, a riječ je o njihovim predmetima koji su liturgijskim predmetima, tekstilnim, koje su one same izvezle. Muzej za umjetnost i obrt je vrlo rado otkupio te predmete i oni danas čine jedan vrlo važan dio muzejske zbirke. Ti su predmeti objavljeni u katalogu zbirke autorice Jelene Ivoš. Međutim, malo je poznato da je nešto od predmeta riječkih Benediktinki, vezanih njihovih rukotvorina, sačuvano i u gradu Rijeci. Predmeti koji su sačuvani u Zagrebu otprilike se mogu datirati u razdoblje kraja 17. do kraja 18. stoljeća, te je njihovom analizom, kako stilskom, tako i tehničkom, utvrđena velika sličnost sa nekim predmetima koji su sačuvani u samom gradu Rijeci. Primjerice, dva možda najvrijednija predmeta koje se mogu datirati u prvu četvrtinu 18. stoljeća nalaze se u zbornoj crkvi pored koje se sada nalazimo. Riječ je o dva vezena veluma, dakle predmeta koji služe za pokrivanje samoga kalaža, koji su izrađeni ne samo vrlo bogatim svilenim nitima, dakle vezom izvedenim raznobojnim svilenim nitima, već i zlatnim i srebrnim. Riječ je o karakterističnim prikazima, motivima koji su vezani uz simboliku, marijansku simboliku. To su cvjetovi ruže, božura, tulipana i sl. U katedrali Svetoga Vida u Rijeci nalazi se velika zbirka liturgijskih predmeta i definitivno najveća zbirka liturgijskih predmeta izrađenih od tekstila u samom gradu Rijeci, ali vrlo vjerojatno i u široj okolici. Između ostalog,
u samoj zbirci nalazi se i nekoliko predmeta koje je moguće povezati sa riječkom benediktinskom veziračkom radionicom, a riječ je o jednoj misnici čiji je središnji dio izrađen također vrlo bogatim vezom, izrađenim srebrnim nitima, koji se naravno analogijom sa predmetima koji su sačuvani u Zagrebačkom muzeju mogu datirati u prvu četvrtinu 18. stoljeća. U isti taj komplet pripadaju još i dvije kaležne burse, te isto tako radom riječke benediktinske veziračke radionice možemo smatrati i dva veluma koji su doduše nešto kasnijeg datuma, vrlo vjerojatno sredine 19. stoljeća. Međutim, ta su dva veluma vrlo interesantna jer je u istom stilu, a vrlo vjerojatno u istom vremenu, dakle otprilike sredinom 19. stoljeća, izrađena i roba koju na sebi ima danas relikvija Svetoga Marcijana koja se čuva u Zbornoj crkvi u Rijeci. Naime, poznato je iz izvora da su riječke benediktinke isto tako obukle samu relikviju, vrlo vjerojatno po dolasku same relikvije u Rijeku, dakle u samom 17. stoljeću, ali vrlo vjerojatno i nekoliko puta kasnije. Posljednji puta kada su izradile za njega odjeću bilo je 1849. godine i to je upravo ona koja se danas nalazi na samoj relikviji, te se i to treba smatrati jednim vrlo vrijednim, vrlo vjerojatno jednim od posljednjih važnih radova samih riječkih benediktinki. Ženski redovi poput benediktinki ili uršulinki često su se bavili izradom tekstilnih liturgijskih predmeta. Vrlo često su to bili predmeti izrađeni vezom ili čipke. Tako je poznato da su hvarske, paške pa i rapske benediktinke izrađivale vrlo vrijedne predmete od čipke. Međutim, malo je poznato da su se riječke benediktinke također bavile izradom tekstilnih liturgijskih predmeta i to za sada je poznato isključivo veza. Međutim, vrlo vrijedno veza izrađenoga skupocjenim, srebrnim i svilenim nitima. Jedna skupina predmeta koja se s njima može povezati, za koje je poznato da su one izradile, čuva se u Muzeju za umjetnost i obrt u Zagrebu. Malo je poznato da se u Rijeci čuva jedna skupina vrlo vrijednih predmeta koje su izradile riječke sestre benediktinke, te im stoga treba posvetiti više pažnje i znanstveno ih valorizirati.